I gdje ste ba ljudi? Evo nas u prvoj epizodi mog kanala koji se zove Reakcionar. Ja ću snimati najčešće reakcije, pošto govori ime kanala. Snimat ću također, bit će na kanalu i tutoriali, gameplayovi, vlogovi i možda i prankovi, to neće biti puno. Potrudit ću se da budem što bolji. Vi u ovaj video ostavite like, share, subscribe. Ja volim sada da na ovaj video ima 5 lajkova. To bi bilo dobro skroz. Ali vaše je samo da ostavite like, podijelite video i pretplatite se. Ako vam se svidjelo nešto i ako želite da snimam još nešto, neku igricu ili reakciju, pišite mi dole. Ili na primjer tutorial kako dati otkaz u sampu ili tako nešto. Znači sve što vam zatreba pišite u komentare, ako budem u mogućnosti da to snimim, ja ću to uraditi. Znači do sljedećeg videa. Ćao!